I ako bi ja sve ove razloge zašto ljudi dolaze na ovakve seminare trebao strpati u različite kategorije i kad smo prošli put radili analizu zašto su ljudi došli na ovakav seminar, oni su imali slične odgovore. A to je, jedna velika grupa je rekla da dođe na seminar jer hoće steći i naučiti kako da se steče više samopouzdanja. Ili samo uvjerenost. E, to je bio jedan krug. E, sada neki su to rekli na drugačiji način, pa su rekli, htio bi postati odlučnija osoba ili kako da prevaziđem ovaj strah pred neuspjehom. A da li možemo se slažete da možemo sve strpati ovo, biti samopouzdani i samouvjereni, je li tako? Ko od vas se slaže da ako bi imao više samopouzdanja na različitim područja života, da bi možda napravio puno više i realizirao svoj potencijal? Sad, diže ruku 90% sale, ali ne možeš ići kupiti za pare samopouzdanje. Ako bi ja sada uzeo vama 100 eura pa da vam dam dozu samopouzdanja za 100 eura, samopouzdanja, to bi bilo super, ali nije. Ovo se dešava ovdje unutra i uspjeh sve je povezan sa samopouzdanjem, apsolutno i sa drugim faktorima. E, to je jedna grupa bila. Druga grupa je rekla, ne samo samopouzdanje, nego i samovjerenost, kaže, hoću da saznam i naučim kako motivirati sebe i onda druge. Kako se, neki su rekli, kako se dizati kad padnem, kako naći to konstantno inspiraciju i tako dalje. Koga zanima kako biti, kako više znati i kako biti motiviran i motivirati sebe? Apsolutno. Neki bi kao rekli, ja bih htio motivirati druge. Kako ćeš druge ako ne možeš ni sebe? Onda je bila ta treća grupa koja je rekla, mene zanimaju financije. Kako vladati sa parama, novcem, kako raditi budgeting, kako možeš trošiti, kako planirati svoju budućnost. Hoću da riješim ovaj stres financijski za uvijek. Koga to zanima? Okay? Znači, ljude to zanima, ali zato ne postoje škole. Koga zanimaju sva ta tri područja? Samopouzdanje, motivacija, sebe, drugi i financijski stres smanjite. Super, vi ste u svim kategorijama. I onda je bila jedna grupa još. E, sada zavisi od toga. Da li su oni bili preduzetnici ili negdje zaposleni? Ako su bili preduzetnici, oni su rekli i napisali da bi htjeli povećati svoje prihode. Neki su napisali da bi htjeli imati veća primanja. Neki su napisali kako kreirati više profita. A sve je to podjedno i promet, ja, to sam rekao, nisam, ja, jer promet, profit i primanja su različite, ali to je svima zajedničko, to je veća, šta? Zarada. Ko bi htio zaraditi više novca? Dobro. Znači, ako još nešto, onda možemo strpati na neko drugo područje. Normalno, svi bi htjeli dobro izgledati, fit, zdravi, dobro tijelo, ali ne bi išli u Beograd jer je predaleko, je li tako? Samopouzdanje, samouvjerenost, financijska rast, motivacija sebe i drugih, veći prihod i veća zarada. Ako bi ja mogao vama to ispuniti, šta bi rekli? Koliko bi bili spremni investirati ako vama ja kažem da mogu, pa ne mogu garantirati jer morate sa druge strane vi svoje odraditi, da vama mogu pomagati i dati alate da povećate samopouzdanje, bit ćete motivirani, naučit ćete kako raditi sa novcem i to učiti svoje i zato i zaraditi više. Koga bi to zanimalo? Koliko bi bili spremni platiti? Čim manje, pa da ti bi čim manje, ja bi što više.
No kako god, šta vama je sada prioriteta ako nije sve četiri? Pazite, neki ljudi kažu, ja ako bi ja više zaradio, ja bi odmah bio samopouzdaniji. Odmah bi ovako išao. To se zove lažno samopouzdanje, je li tako? Ako bi ja bio motiviran, ja bi onda možda i sa financijama naučio kako raditi. Pa dobro, možda jedno sa drugim povezano, jel se slažete? Okay?